Naziv je Futsal. Prvenstvo domaće ušlo je u samu završnicu koju su izborile dvije zagrebačke momčadi, jedan momčad iz Vrgorca i najveće iznenađenje sezone, debitanti Makarsko Novo Vrijeme. Uzbudljivo, zanimljivo, kako i obično je sa tim sportom, već se zapravo i zna jedan finalist, drugoga ćemo još doznati kroz ovaj tjedan. Sa svime time se pozabavio kolega Luka Petrinec. Nakon odličnog europskog prvenstva 2012. u futsalu, u kojem je domaćin bila Hrvatska i izvrsnih igara naše reprezentacije, što je uvelike pomoglo popularizaciji ovog sporta, na domaćoj klubskoj sceni početkom godine počeli su problemi. Domaći klubovi najavili su bojkot prvenstva zbog financijskih problema i televizijskih prava. Upravo je novac bio glavni razlog odlaska nekoliko igrača u inozemne klubove. No svi ti problemi ipak su riješeni i ovogodišnje izdanje domaćeg prvenstva još jednom potvrdilo da je riječ o kvalitetnom i zanimljivom natjecanju. U prvoj utakmici polufinala Nacional je u dvoboju protiv iznenađenja prvenstva Novog vremena ušao kao favorit i to je dokazao. Pobjedom od 4-1 poveli su 1-0 u seriji i otputovali s prednošću na gostovanju u Makarsku. A ondje ih je čekala rasprodana dvorana, navijačke koreografije i glasno navijanje. No momčad Roberta Grdovića nije pokleknula pred fanatičnim navijačima domaćina. Makarani su bili odlični suparnici i vrhunski su se suprotstavili zagrebačkoj momčadi, međutim nije bilo dovoljno. U vrlo opreznoj i izjednačenoj utakmici domaći su bolje otvorili susret i poveli. Ali je Nacional preokretom u završnici rezervirao kartu za finale i izbacio Novo Vrijeme. Svaka čast navijačima, protivničkoj ekipi koja je pokazala još jednom da nije samo iznenađenje, da je slučajno polufinalu. Jednostavno je pokazala da je mogla ući u finale. Mi smo imali malo više sportske sreće i jako sam ga sretan i čestitke mojim igračima koji protivnicima. Ipak mislim da, s obzirom da smo bili prvi u regularnom dijelu sezone, da nas je malo nagradilo da smo otišli u finale u dvije utakmice. Hvala Bogu, na kraju sve dobro završilo za nas, tim da moram napomenuti da je bila vrlo teška utakmica. Posebno u prvom dijelu gdje je Makarska pokazala više od nas i gdje je naš vratar dosta toga obranio. U drugom dijelu smo nešto uspjeli konsolidirati igru i na kraju, evo, 20 sekundi prije kraja uspjeli riješiti ovu utakmicu u našu korist. Dojma sam da smo danas bili puno bolji od Nacionala, ali kažu da sreću prati hrabre. Bili smo hrabri, eto 20 sekundi prije kraja. Ja prije svega čestitam momcima. Čestitao bi dečkima što su se borili ko lavovi, dali zadnji atom snage, živjeli smo silu, sedmicu smo živjeli za taj utorak, nije se ostvario, glava gore, zasluženi odmor i nadam se brzo pripremi za novu sezonu. Mislim da smo pokazali u obe utakmice da se možemo nositi Nacionalom, da smo pružili vrhunski otpor i ne znam, mislim da smo, dojma sam da smo pružili u Zagrebu ekstra utakmicu gdje su momci dali sve od sebe. Po meni mogli smo Zagrebu iznenaditi, ali evo, znali smo cijeli tjedan da će biti ovdje spektakl, da će se napraviti show, da će publika napraviti svoje. Mi smo dali svoje koliko smo mogli u ovom trenutku, kraći smo klupom nego Nacional. Drugi polufinalni par čine Vrgorac i Alumnus. U prvoj utakmici u Vrgorcu domaćin je u uzbudljivoj završnici ubilježio pobjedu tako što je prvo 5 sekundi prije kraja drugog produžetka izjednačio rezultat. Zatim je susret ušao u Lutriju Šesteraca, u čemu su igrači Vrgorca bili uspješniji i došli do prve pobjede. U drugom susretu igranom u Zagrebu, Alumnus je stigao do pobjede i izborio treću utakmicu i put u Vrgorac. Mlada momčad pod palicom Miće Martića odigrala je odličan susret i zasluženo slavila. Možda i presudan trenutak utakmice je bio isključenje ponajboljeg pojedinca, vratara gostiju Luketina. On će tako morati propustiti treću utakmicu. Utakmica je izjednačena, egal kao i svaka dosadašnja između Vrgorca i Alumnusa. Dugo se lomilo na 2-2, jedna greška našeg igrača u obranu trenucima kad smo po mene bili psihološkoj prednosti, bili bolji na terenu u tim trenucima, nas je puno koštala, primili smo go za 3-2. Poslije ovaj crveni karton Luketina je definitivno prelomio susret, oni su otišli na 4-2 i to je praktično bila gotova priča. Inače, u ovoj se utakmici s 4 pogotka istaknuo oporavljeni Matija Capar, što je dobra vijest za Alumnus, ali i za izbornika Stankovića. Znali smo da će biti teško, gdje su oni došli u krnje sastave, su im dva igrača stradala, jedna je slomio kost, drugom je koljeno. Dečki su ostavili srce na terenu, oni su došli pripremajući se već za treću utakmicu, ali su znali potajno da se mogu nadati, da ako ovdje mogu već riješiti pitanje pobjednika, da će ga sigurno neće riješiti. Evo, nama se potrefilo, ovdje smo pobjedili, da je taj njihov čudesni vratar dobio crni karton, tako da vjerujem da je i u trećoj utakmici imamo jako velike šanse. Moram reći da nas taj Vrgorac vraški muči, jel? Da je odlična ekipa, znaju što mogu, što trebaju i kako igrati. Mi smo bili isto tako dobri,
ok, nije to sve bilo onako kako smo zamišljali da će ići, ali mislim da smo u tim trenucima kad se lomila utakmica, da smo zapravo imali mira i vjerovali smo da kad ta će doći njihov pad i pad je došao. Jel? Vjerujem da su osjetili malo put i činjenicu da njihovi bolji igrači igraju više vremena i na kraju se to isto tako prelomilo kao i u nekim prijašnjim utakmicama koje smo igrali. U finalu nas i ove godine zasigurno čekaju odlične utakmice u kojima će uživati svi ljubitelji malonogometnih majstorija. A tko će podignuti pobjednički pehar, vidjet ćemo na kraju.